Sve je spremno za sutrašnji jubilarni 20. Ucvirken fest, koji će se oko 10 sati održati na Pulskoj tržnici. Glavni kuhar Budimir Žižović i gastrotim Rock Cafea priredit će još jedan poseban gastro doživljaj u kojem će glavnu riječ voditi čvarci. Vraćamo se na jedno zaista staro, jelo zaboravljeno, gotovo rekao bih, to je verzota sa krumpirom i sa čvarcima. Naime, to jelo zapravo nam se doma ili ne da spremati ili smo ga zaboravili spremati. U restoranima se ne može dobiti, dakle ovo je jedinstvena prilika da se ovdje to kuša, barem jednom u godinu dana. Pored glavnog jela, bit će u ponudi i degustacija tradicionalnog pučkog priloga, feta kruha s masti. Pripremat će se oko 500 obroka glavnog jela, a degustacija priloga i glavnog jela je besplatna. Žižović nas je vratio i 20 godina unatrag, podsjetivši kako je započela priča o ovoj manifestaciji. Dakle, ideja od strane mene i, odnosno, Alfreda Kocijančića i mene. Onako, pola u šali, pola u zbilji, a pretvorilo se zaista u jednu vrlo, vrlo lijepu realizaciju te ideje. Bili smo po cijeloj Istri, po konobama, restorančićima. Dakle, obnovili puno starih jela sa čvarcima i od čvaraka, ne. Zanimljivo je kako se čvarke uvijek veže uz Slavoniju, međutim Istra je naime jedina regija u Hrvatskoj koja ima toliko mnogo tradicionalnih jela vezanih za žmare ili ocvike, kazao je Žižović. Gastronomsku manifestaciju posvećenu čvarku, odnosno ucvirku, organizira Tržnica Pula uz podršku turističke zajednice grada Pule. Valja istaknuti kako će sutrašnju manifestaciju glazbenim notama upotpuniti Irena i Mauro Đorđi.